Breaking news. Sastanak Feda, pres konferencije, kamatne stope, cijena gore, cijena dolje. Da li će sada kad je ova presica završila cijena ići na 50.000 odmah sada? preko noći ili će sada pasti opet na 25.000 tisuća, koje igre igraju veliki, daću svoje mišljenje u ovom kratkom videu na kanalu Kripto Teme, vi ako još niste zapratite, by the way, večeras u 9 sati imamo live stream na kanalu, tako da vidimo se i u live streamu, spremio sam jako puno tema, bit će jako zanimljivo, međutim, ova ovdje tema mi je jako interesantna i želim uh, da, bi, da bi shvatili moje razmišljanje o ovoj temi, nije financijski savjet, nije kripto savjet i ništa na ovom kanalu, nije financijski, niti kripto savjet, to je samo moje mišljenje, međutim, da bi vas uveo u ovu temu uh, želim vam reći što je napisao na Facebooku jedan, jedan Zagrebčanin. On je na nekoj moj ljestvici kad bi radio, on mi je u top 1 možda najdražih Zagrepčana, uh, znači broj jedan. Tomas Bauer napisao jedan zanimljiv uh, status. probat ću ga citirati sada da ne kopam na, na, na društvenim mrežama, uh, mislim da je napisao u ovom stilu. Kaže, vozio sam se u taksi, zvao sam takši. I došao mi je dečko sa BMW-om. Sa BMW-om je došao, sa onom bijesnim BMW-om, došao da taksira. I kaže, uh, ja ga pitam, ajde moram te pitat, ne mogu si pomoća da te ne pitam. Uh, vidim kakav auto voziš, zašto uopće baviš se s ovim, zašto voziš ovaj, taksi još sa strane. On kaže, zato jer uz posao koji ja radim ne mogu si priuštiti BMW-a i želja mi je uvijek bila imati BMW-a i da bi si ga priuštio odlučio sam raditi ovaj dodatni posao da mogu isplatiti još tu jednu ratu i da si mogu priuštiti ovaj luksuz i to je to. Pošteno, fair i tako svijet funkcionira, moj naklon za gospodina nije otišao u banku i rekao samo tisuću i nešto kuna rata to si ja mogu priuštiti i onda radio za banku radio za dugove, radio za, ga, za kamatare, samo zato da bi on mogao reći ja imam BMW, nego je rekao ok neću ići u kredit, nego idem naći dodatni prihod, ista stvar je ovdje, Bitcoin, ide tabla, ide tabla, bez intra, bez ičega jako je hitno, odmah ćemo ovo riješiti, Bitcoin, Bitcoin je sad na 28k, wow, 28k, oće li on pas na 25 ili će skočiti na 32 25, 32. Uopće nije do cijene Bitcoina. Ja to tako gledam kroz ovih nekoliko godina. Do mindseta je. Do mindseta je znači. Da li su to avioni, kamioni, zlatni lanci, Lamborghini, uh, tri kurve u separeu, noćnom klubu ili je Bitcoin cilj za financijsku slobodu neovisnost? I gdje će vas dovesti sutra? Da li je kupovina Bitcoina nešto što ćete reći ok, odreću se sad ću pušiti pola kutije cigareta dnevno i naći ću još jedan dodatni posao. Za što sam kvalificiran? Što još mogu raditi, zašto si mogu priuštiti danas 2 tri sata dnevno vremena svog života da uz posao koji radim ako mislim da mi je Bitcoin pre preskup uz posao koji radim da danas zaradim nešto sa strane i da lagano u tu, u tu zdjelu, u tu zdjelu da svaki dan dodajem pomalo, svaki dan tjedno mjesečno, svaki dan, da ja lagano dodajem, i vrijeme je onda na vašoj strani. I ne možete si odjednom priuštiti da kupite jedan Bitcoin. Respekt za svakoga, svako ima svoje životne situacije, ali nemojte otpisati Bitcoin. Primjer BMW-a, primjer čovjeka koji je rekao da si želi to priuštiti, on nije rekao ja to ne mogu, nego je sjeo za stol, išao si napraviti matematiku, kako ja to mogu? Kako mogu? Tako? da honorarno nekoliko sati dnevno taksiram uz posao koji radim. Kako će neko drugi? Da li će neko... Ja imam ima jedan primjer, imam jedan profesor, imam jedan profesor, ovaj, već godinama žali stalno za uh, status, ovaj, status da mu je težak, nema, ne može si priuštiti ne, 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 nešto što bi si htio kupiti, profesorska plaća je mala i tako dalje. I čovjek već deset godina kuka za tim nečim XY što se želi kupiti. Ne želim sada imenovati ovaj, jer on uživa jedno veliko moje povjerenje i respekt. Međutim, puno puta mi je došlo da mu kažem, možda bi se čovjek i uvrijedio da, da se ja tako postavim, ovaj, to taj XY koji si ti sebi htio priuštiti, pa sa tri, četiri repeticije tjedno, si već mogao dva puta si to kupiti, koliko godina pričaš o tome nečemu, kako je profesorska plaća mala. Je, male, respekt svim profesorima. Međutim, za priuštit se nešto drugo, treba pogledati, aha, kako ja na tržištu mogu svoje znanje, svoj skills, svoje nešto što znam, kako mogu zaradit više na tržištu da bi ovaj, si mogao to priuštiti. Ja nikad neću zaboraviti prije, mislim da je to bilo prije tri godine, ovaj, scena žene neke su bile u noćnom klubu, e, tražile su voditelja, imale su neki problem, ja sam došao tamo, ishendlao situaciju e, koju smo trebali ishendlati, to smo riješili, sve super, sve pet, rukovali se, pozdravili se, e, u pet ujutro ja ih ispratio na vrata, oni su bili zadovoljno oduševljeni, u deset ujutro, to je bilo pet ujutro u noćnom klubu, u deset ujutro ja kucam na vrata, žena mi, ta žena mi otvara, šokirana, ne može vjerovati, onaj suprug su naručili dostavu školjki, ja im donosim školjke ja sam radio po pet poslova ja sam imao cilj ja sam znao što koju cijenu trebam platiti da bi negdje došao i što sve treba napraviti znači ne radiš ako imaš cilj ne radiš ono što ti se radi ili ono što ti se ne radi nego sve što je potrebno da se napravi tako i ovo bitcoin sad svi gledaju bitcoin da li će on ići gore da li će ići dolje međutim ja mislim da je fokus na krivoj temi ne treba fokus biti hoće li Bitcoin ići gore ili će Bitcoin ići, hoće li Bitcoin ići dolje ili će Bitcoin ići gore. Moje osobno mišljenje je da svatko ko vjeruje u taj Bitcoin, da mu fokus treba biti kako da ja kupim Bitcoina i kad je dolje i kad je tu i kad je gore. Jer vrijeme nam nije na našoj strani. Vrijeme će nam proći Bitcoina može biti samo 21 milijon, dočekat ćemo i prvi halving, i sljedeći halving, i onaj tamo halving, okrenit ćemo se iza sebe i ćemo se, čovječe, zamisli, zamisli da sam samo dao malo više gasa i više se potrudio da još malo ga odje tovarim u ovu zdjelu, jer nažalost, kad sa, sa svom praznom zdjelom za par godina dođemo za taj švedski stol, bit će na tom švedskom stolu svega, osim Bitcoina. Ta korpa, će biti prazna. Kako sam ovo dobro pojentirao. Odjava.